Pozdrav svima, evo upravo je završio još jedan live stream, sat i po vremena je bilo za Džambor članove, međutim jedan zaključak sam htio da ostane izdvojen i zato ga želim ovdje podijeliti minutu, minutu i po vremena zajedno sa vama i zato ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Znači meni je ovo nevjerojatna činjenica. Kad stavimo s jedne strane energiju, volju, žar, strast, neprospavane noći, sve ono utrošeno vremenski nekog prosječnog kripto investitora da prokopa neki altcoin, neku šitaru, neku brmblu, nešto što tek dolazi, neki novi projekt, češljaju se adrese, češljaju se partneri, češlja se kojeg datuma je kad lansirana web stranica, životopisi foundera, odnosi, poslovi, koji su influenceri, ko je s kim dobio ugovor, koliko, gdje, kada. Znači, sva ta energija koja je utrošena, zamislite ljudi ovo, od sve te energije, vremena, volje, žara, svega, da je samo 10% tog vremena utrošeno na istraživanje i analiziranje svega o Bitcoinu. Eto, vjerujem da bi puno više ljudi bilo u Bitcoinu da su ga puno više istražili. Pogledajte šta ima novoga na o portalu, pohvatajte za ostatke ovdje na kanalu, a ja vas sve lijepo srdačno pozdravljam.